Ja nisam uopće imao tremu. Bila je dobra atmosfera. Probili smo led sa najboljom mogućom pjesmom koja paše Damiru. Kindle, ti si doktorica ovog šova i to se vidi iz izbora pjesme koja je ovako vrlo taktički odigrana i nema tu sad puno raspjevavanja. Dobro, je to pjesma koja nema nekakvih skakanja, tonaliteta, ali sam očekivala osvrt više na njegovu, recimo, boju glasa. Pa da li su slušali finese, tipa da li je bilo sve točno otpjevano. Posljednje mjesto večeras zauzeli su Damir i Ivana. Nisam razočaran jer sam prvi put stao na taj stage, uzeo mikrofon u ruke, stao pred veliki profesionalni band i onda još zapjevao. Za razliku od snijega tu mora biti glasni, jasni, afirmativniji, razgibaniji. I raširit ćemo se malo po stage-u, nećemo sad neku koreografiju raditi, ali malo ćemo se muvat tijelom, gibat, opustit, tako kako to country i traži. Morat ćemo ovaj put ovaj. Dogovor je, ti kreni, ja te pratim. I u krug. Jesi ti ovaj živac imalo? Ne. Nimalo? Flegma. So hello, Mary Lou, goodbye heart. To, Hani, otvara tu usta, pjeva. Don't worry. Be happy.